Tirolska kobasica, majoneza, začin, čuj začin. Pileća pašteta, zamislite, u jednoj zemlji gdje sve cvjeta pileća pašteta, deterđent za suđe. Ne znam samo kako ste zaboravili ovdje da stavite i parizer sa kojim se dičete i koji ste prepisali isto ovaj recept iz Srbije, tako i oni se diče tamo, pa hoćete i vi ovdje. Zanima me, ako vam je ovo pet udarnih stavki sa kojima vi izlazite u javnost, šta je sljedeće što javnost može očekivati? Konac za zube, plastične čaše, šta možemo sljedeće očekivati da spustite cijene? Zašto niste ovdje udarne životne namirnice naveli, gospodine Šuliću? Ja vas nisam nikako vidio u restoranu i u hotelu Bosna i ovdje da vi jedete ove namirnice. Mi smo u junu mjesecu ove godine pokrenuli aktivnost društveno odgovornih. Ja sam neko ko kupuje i svaki dan sam u trgovinama. Znam da je sada litar ulja u društveno odgovornim kampanjama, odnosno društveno odgovornim tržnim centrima 2,80. Prošle godine u isto vrijeme ovo je bilo oko 6 maraka. Da je košarica jaja od 10, prije juna mjeseca bilo 4,90, 4,89, a da je sada 3,80, 3,90. I mi kao vlada Republike Srpske smo krenuli sa kampanjom društveno odgovornim još u junu mjesecu. Ovo je nastavak kampanje gdje smo pored tržnih centara koji su odricali dijela marže uveli i proizvođače sa područja Republike Srpske koji žele da se odreknu dijela marže.